Ja s obzirom sam završila smjer kombinacije, smjer se zvao keramika i staklo, možda bih se bavila kombinacijom neke keramike i stakla u buduće, to je isto jedna od mogućih opcija kuda bih mogla da se razvija moja umjetnost dalje. Mada, mislim, u svakom slučaju moram još dosta da crtam, da razmišljam o svemu tome. Mislim da sljedeći put kada se budem pojavila sa nekom novom izložbom, da ona u svakom slučaju mora da bude bolja od ove. Zato je potrebno vrijeme.